Ja im poručujem da će, evo, gotov sam. Neće nas dokrajčiti ni policijski statovima ni batinama, jer mi smo jaki. I ako to pokušaju, onda će sami sebi otvoriti vrata pakla. Sami sebi će otvoriti. I za kraj imam samo jedno za reći. Nekima su možda od nas stavili maske, ali su zato sve njihove maske pale. Hvala vam, nek vas dragi Bog čuva, živjeli! Dobro večer svima. Hvala vam prije svega što ste došli u ovolikom broju čekati tramvaj. Koliko vas ovdje ima koji ste zbog lockdowna ostali bez posla i bez plaće? Koliko vas ima? Koliko vas ima sa smanjenom plaćom s kojom vam je još teže živjeti zbog mjera za suzbijanje bolesti sa stopom smrtnosti manjom od 1%? Moj sin je izgubio posao. I to jedva koji mjesec nakon što je počeo raditi. Zbog tih istih mjera mom najboljem prijatelju je plaća smanjena za 28%, zbog čega su mu rashodi postali veći od prihoda. Sin i ja, preko noći smo ostali bez sredstava za život, prepušteni na milost i nemilost stožeru i njihovim hirovima, njihovoj volji. Dokle će nam uništavati živote? Dokle će nam nametati svoju volju? Dokle će nas svakodnevno puniti informacijama koje nisu znanstveno utemeljene ni dokazane? I koje su van svake pameti i zdravog razuma? Dokle će nam ispirati mozak? Ovo što oni nama rade je ništa drugo nego zlostavljanje, porobljavanje. Mi nismo njihove igračke, mi nismo njihove lutke na koncu, mi nismo njihove marionete. Mi smo ljudi sa emocijama i sa vlastitim mozgom. Mi nismo robovi. Mi želimo život, a ne robstvo. Nećete nam zatvarati firme i obrte dok vi za svoje presice zarađujete desetke tisuća kuna. Nećete nas siliti na maske i distancu i mjere koji se vi mjesecima niste pridržavali. Nećete nam govoriti da premalo brinemo o slabijima, dok ste vi pored slabih prošli kao pored groblja. A tko su ljudi koji sjede u stožeru? Po kojim kriterijima su izabrani? Tako je. Po kriterijima stručnosti u kojima se kunu ili po kriterijima političke podobnosti? Kako objasniti tu neobičnu podudarnost da su svi članovi stožera ujedno i članovi vladajuće stranke? Lopovi!
lopovi! Nacionalni stožer civilne zaštite djeluje protivno Ustavu i donosi mjere koje trebaju biti samo preporuke, a ne da imaju snagu zakona. Odakle im pravo da nas sile da nosimo maske i držimo socijalnu distancu, dok oni sami to uopće ne čine? Toliko su puta dokazali svoju dvoličnost da ničim ne opravdavaju svoj status i utjecaj. Gospodo iz stožera, činjenica je da vaše mjere nisu dale nikakve rezultate. Niti će ih dati nove mjere, što je vidljivo iz ostatka Europe koji su pod lockdownom. Dali ste si previše navlažnosti i to bez osnovnog epidemiološkog i medicinskog obrazovanja. A budući da nemate potrebna medicinska znanja, pokušajte barem biti empatični i shvatiti kako je to pošteno zaraditi svoju plaću. Nekoliko tisuća eura mjesečno iz proračuna radi pametovanja po 15 minuta dnevno iz udobnih i toplih fotelja. Mi se borimo za koricu kruha. A vi ste zaštićeni od kriminalne stranke koja vas je u iste i postavila. I zato mi koji smo se ovdje okupili, tražimo da stožer ode. Odstupite i sjašite nam skrbače. Represivnim metodama žele nas kontrolirati i porabiti, grubo kršeći Ustav Republike Hrvatske. A uopće me ne bi iznenadilo da se za prekršitelje njihovih mjera uvede javno bičevanje upravo ovdje na sred Trga Bana Jelačića. Narode, želimo li šutiti i pokoriti se njihovoj politici? Da li ćemo mirno i pokorno slušati i gledati kako nam zatvaraju firme i obrte? Da li ćemo dopuštati da nam zabranjuju i ograničavaju normalan i pošten rad? Da li ćemo dopuštati da i dalje maltretiraju našu djecu, oblikujući ih da ne misle svojom glavom? Narode, prvi članak Ustava Republike Hrvatske glasi: vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu. Mi smo vlast. Sloboda se ne moli. Sloboda se uzima. Uzmi moje. Uzmi moje. Hvala svima koji ste došli iz cijele Hrvatske i ljudi, moramo se buniti. Odazivajte se na svaki prosvjed. Jer oni žele da šutimo, ali mi ne smijemo šutjeti. Hvala puno.